radionice su takođe nas podstakle da više razmišljamo o nama samima i samim tim naš odnos, odnos nas jednih među drugima je bio mnogo bolji. Više smo pričali sa drugima, samim tim smo se više upoznali. Sada je stanje u našem odnosu puno bolje, puno smo iskreni jedni prema drugima, puno više pomažemo jedni drugima nego prije početka ovoga programa. Preporučila bih ga najviše zbog zbližavanja sa drugovima. Meni je najviše, najbolje sjećanje ostavila radionica o kreativnosti, zato što smo uspjeli da zajedno kao tim oformimo nešto naše. Nego i moje kolege, uvidjeli smo da gotovo da nema sadržaja i nema časa na kojem ne možemo uključiti taj vaspitni moment. Stvarno bi bilo divno da se ovo proširi i na sve škole i na sve nastavnike. Zapravo da djeci omogućimo da razvijaju sve ono što ih kasnije čini jednom osobom koja može da izađe na tržište rada sa svim onim vještinama koje su neophodne. Always encourage you to speak up and to speak up for your rights, because you do have the rights and you do control the future. And I'm hoping this is something we can replicate in other countries in the region. So just to say thank you for what you're doing, we're learning from you.